Malonogometaši Skvera puni samopouzdanja očekuju utakmicu 13. kola prve Hrvatske malonogometne lige, ali uz dozu opreza. Dolazi nam Jesenje kojega istini za volju nismo pobijedili u prvom dijelu sezone, a doveli su i pojačanje sigurno u Robertu Grdoviću, jednom našem vrhunskom malonogometašu koji je danas njihov trener i sve su samo ne za pocijeni. Crveno-plavima će nedostajati petorica igrača, među kojima i kapetan Hrvoje Cvjetković, što može imati utjecaja na večerašnji ishod. Utječe svakako, ali falilo nam ih je i 7-8 u Vrgorcu, pa smo opet pobijedili. Imamo dosta mladih igrača, dosta širine, dosta evo i Šulić koji je novi, pred njima je prilika se nametnu, tako da njima svaka utakmica to nekako novo dokazivanje. Ipak za Skver protiv Jesenja najviše igra pobjeda. Dobrom nastupu momčadi trebao bi doprinijeti Damjan Šulić koji za klub nije igrao od 2013. Pa malo mi je onaj trema i pozitivna nervoza. Mislim, spremao sam se, trenirao sam stvarno cijelo vrijeme i stavio sam se što se tiče treninga, ali onaj malo lagana pozitivna nervoza. Nisam 5 godina nisam nastupao u ovom klubu, tako da onaj vidit ćemo večeras sve, ali malo nervozice lagana. Najavljeno pojačanje iz Brazila, Bruninho, još uvijek ne može nastupiti za Skver zbog rješavanja papirologije. Ali to nije razlog da tribine dvorane u Gosvenom polju večeras u 19 sati ne budu uz naše malonogometaše. Pozivamo još jednom sve naše navijače u prošlom golu, pogotovo evo, zaslužili su momci da ih se dođe vidjeti i na neki način više skoro ne treba ni zvati naše navijače jer oni dupkom ispune sportsku dvoranu. Hvala im na tome i vidimo se večeras.